Hvala Isuse Marija, poštovani slušatelji. Vrijeme je za našu emisiju Didaskalije, koju emitiramo 30. u tekućem mjesecu. Današnja tema prilagođena je ovom vremenu korizme, a posebno je povezana sa ovim vremenom u kojem se sada nalazimo, vrijeme velikog tjedna, te današnja tema nosi naslov S križem do pobjede. Naš današnji gost je Slavko Vukašinec, zaposlenik humanitarne udruge 5+, koja uz svoje partnere Dom Nade i Stijenu Resoc pomaže beskućnicima. Slavko, izvoli, tvoje minute, predstavi se našim slušateljima i da čujemo tvoju priču. Lijep pozdrav svim slušateljima Radio Marije. Ja sam Slavko Vukašinec. Možeš nam, Slavko, reći, znači tvoja priča životna je poprilično dramatična. Mogli bi reći da bi se o njoj mogao snimiti jedan jako, jako dobar film, odnosno napisati jedan jako, jako dobar scenarij. Pa možeš nam samo zapravo reći da ne odamo odmah sve našim slušateljima, nego da krenemo prvo od kraja. Gdje si ti sada, gdje se nalaziš i s čim se baviš u životu? Pa trenutno, kako ste najavili, ja sam zaposlen sam u udrugi 5+, partneri te udruge se Stijena Resoc i Dom Nade. Zapravo, u tom projektu, tu sam zajedno s tim ljudima uključen u pomoć ljudima u potrebi. Dakle, brinemo o beskućnicima, ljudima koji su bili ovisnici, ljudima koji su izašli iz zatvora. Maksimalno se zalažemo da im nekako pružimo toplu riječ, da im pružimo najosnovnije tople obroke, da im pružimo tuširanje, da im pružimo su potrebnu pomoć kako bi im se uključilo i pomoglo u normalan život. Kakvi slučajevi tamo sve dolaze, samo da skrenemo pozornosti na njih, na koji način ti ljudi postaju beskućnici? Pa nažalost ima jako, jako tužnih priča od ove naše životne situacije do teških situacije u društvu, koji su ostali bez svog doma, koji su bankrotirali, kojima je država uzela i zadnju nekretninu, nemaju naprosto nisu imali gdje spavati, nisu imali nikakve druge mogućnosti za život i naprosto ti ljudi su u jednoj teškoj situaciji. Pa spavaju po raznim parkovima, spavaju po vagonima na željezničkoj stanici. Zapravo ima ih svuda. I ti ljudi kad dođu u našu udrugu, vidite koliku bol nose u svom srcu. Zapravo vidite im po njihovim očima, vidite koliko ti ljudi pate, koliko im je teško i naprosto ne možete na to biti imuni. Kod Slavka imamo jedan pravi primjer kako pojedinac, kako osoba iz jedne tame prelazi na svjetlo. I naravno, ta borba ne prestaje, ta borba traje kroz cijeli život. Slavko, možete li nam objasniti kako počinje vaša priča? Odakle je moralo krenuti da biste vi došli do ovog sada, do ove sada faze u kojoj ste zaposleni u humanitarnoj udruzi? Zapravo prije svega ja sam prisna na ovom svoje svjedočanstvo iz razloga kako bi Bogu dao što veću slavu, jer smatram da za moj život isključivo je zaslužena Božja milost i Božja ljubav. Zapravo ja sam živio u odrastanju u jednoj obitelji gdje je bilo svega najmanje roditeljske ljubavi, dakle uz oca koji je bio često pod utjecajem alkohola i naprosto mi smo doživljavali jednu tešku torturu u samom obiteljskom domu i kao takav doživljavao sam razne životne teškoće, traume i naprosto kako sam odrastao u takvoj sredini, moj put krenuo sam jednim krivim putem koji je bio dosta traumatičan. Zapravo zbog očeve agresije ja sam kao dječak od svojih 16 godina sam počeo i zapisao sam se u jednu školu borilačkih vještina kako bi se naučio braniti od agresivnog oca.
nakon određenog vremena kad sam stasao, to naučeno sam počeo koristiti u krive svrhe. Bol i patnja koju sam, ranjeno srce i dušu koju sam kroz život i u takvom okruženju koju sam zadobio, naprosto me nekako nosila na jednu krivu stranu. Krenuo sam u jedan put gdje sam se susretao sa raznim društvom koji su nekako išli putem, i počeo sam zajedno s njima, počeo sam raditi jako, jako ružne stvari, počeo sam pljačkati, počeo sam otimati, počeo sam pljačkati banke, benzinske pošte i tako to. To je sve nekako bila moja svakodnevnica. Nakon određenog vremena kad sam uhapšen i kad sam završio u zatvoru, taj moj put i dalje se nastavljao, jer to moje ogorčenje na društvo, u cjelini, na sve oko sebe, svi smo bili za nešto krivi, naprosto me vodio, tonio sam u sve veći mrak. Kakav je bio, možete li se sada sjetiti možda, o kojim to godinama govorimo? Pa to govorimo godinama, ja sam završio u zatvoru 90. godine. 90. godine. Možete li se možda sjetiti ili dozvati se, kakav je bio to osjećaj kada su vam rekli da gubite slobodu? Što se stvaralo u vama? Imate li nekakvu sliku? Pa prije svega u meni se stvarala taj neki otpor, gorčina, smatrao sam da mi se čini nešto nepravedno. Zapravo ja sam bio toliko ogorčen, toliko sam bio ranjen da naprosto sve mi je bilo nekako teško shvatljivo da se mene za nešto kažnjava. Uopće nisam, ja sam bio zapravo u toj fazi ranjenosti da uopće mi nije bilo briga za tuđu bol, za tuđu nevolju, za tuđu nesreću. Tako da pružao sam otpor na svim razinama. Je li taj otpor urodio nekakvim plodom, barem u tim prvim fazama? Pa taj otpor... Ili je vodio još do većeg potonuća? Pa taj otpor je sasvim sigurno je doprinio da sam sve više tonuo. Dakle, dolaskom u zatvor u meni se budilo to ogorčenje na društvu u cjelini. Ja sam naprosto sam se nisam mogao s tim pomiriti i suočavao sam se i sa svim onim koji su me nekako željeli pokoriti da budem poslušan i da nekako ovo. Taj način života u samoj kaznionici me doveo u takvo jedno stanje da mi je bilo baš svejedno za što će se dogoditi sa mojim životom. Na koji način su reagirali roditelji? Pa to je ta jedna faza, puno bola sam nanio svojim roditeljima zato što ih je to jako puno pogodilo, pogotovo majka koja je bila jako pobožna. Oni su nekako djelovali onako izgubljeno, osramoćeno s moje strane i bilo im jako teško. Koliko ste godina imali kad ste završili onda u kaznionici? Pa imao sam 27 godina. 27 godina. Kako ste provodili vrijeme u kaznionici? Kakvi su bili uvjeti? Sad kad gledate iza na to vrijeme, kako bi sada opisali našim slušateljima? Kako izgledao taj jedan dan? Vjerujem da većina naših slušatelja nema nekakvu pravu sliku o tome. Pa jedan dan u kaznionici, samo jedan dan, da ne govorimo duge godine, je dosta onako traumatičan. Zapravo, ja kad sam došao u kaznionici, bilo je tako vrijeme, jer situacija u državi je bila totalno nestabilna, ratno stanje i tako to. I prema nama su se ponašali totalno onako sa gnušanjem. Zapravo, mi smo bili ljudi koji su dolazili dolje u zatvor, nekako su nas smatrali kao ljudima kao da smo dno dna ovoga društva. Ja sam naprosto nekako se nisam mogao s tim pomiriti da se prema meni osobno neko ponaša sa takve visine i da mi se ne omogući, da se ono moje ljudsko dostojanstvo krši na sve strane, i tu sam pružao otpor i dolazilo do raznih sukoba kako sa službom. Prolazio sam razne torture, prolazio sam mučenja, bio sam vezan, bio sam tučen, premlaćivan, pa sam bio
bio sam 3 mjeseca u bolnici od liječenja tih bolnih povreda koje sam zadobio kad su me policija vezano premlačivala, tukla. A što vas je držalo na životu? Što vam je davalo smisao da idete napred i da ostanete, mogli bi konkretno reći, u tom paklu? Pa iskreno moram reći da u to vrijeme kad sam bio ogorčen na sve oko sebe, kad sam bio ogorčen na društvu u cjelini, ego mi je bio jako veliki, nikako nisam, sam sam sebi rekao da neću nikad pred nikom kleknuti ovo. Pa mene je održavala osveta. Zapravo meni uopće mi smisao života, zapravo nije bilo smisla života. Jedino zbog čega sam ja živio i nastao izdržati tu svu torturu s kojom se suočavao je osveta. Dakle, ja kad sam pao u zatvor, ja sam živio da svu tu patnju i svu tu teškoću da nekako izdržim kako bi izašao van i kako bi se osvetio za onima za koje sam smatrao da su bili odgovorni zbog čega sam došao u zatvor. Dakle, bio sam toliko ranjen da nisam uopće shvaćao da u biti jedini krivac za to što sam tamo sam isključio ja. Dakle, bilo, svako od nas ima put, ja sam izabrao krivi put i ja sam donio krivu odluku i zbog toga sam ispaštao, ali tada nisam razmišljao na taj način. U kojem trenutku dolazi do spoznaje, do samospoznaje da sam bio u krivu? To je sad najdraži dio o kome ja volim pričati. Dakle, važno je spomenuti ovu moju prošlost koja je bila pogrešna, koja je bila traumatična i s moje strane onako živio sam bešutno prema drugim ljudima i tako sam se i ponašao i to je sve bilo pogrešno. Važna je ova druga priča koja govori i koja dokazuje o Božoj ljubavi, o Božoj milosti koja se meni dogodila. Zapravo važno je spomenuti da sam ja zbilja skoro 20 godina sam ja u kaznionici vodio takav jedan ogorčen život, puno ogorčenja. Naprosto bio dosta nepravedan prema ljudima i bio sam i agresivan i bio sam, svašta sam radio kako bi tu svoju ogorčenost nekako i kako bi prenosio na druge. Ja sam bio toliko sam bio nekako ogorčen da sam čak zatvornicima koji su išli na misu u Lepoglavu, ja sam im trgao Biblije. Trgao sam im listove Biblije. Naprosto samo sam gledao kako bi uživao sam naprosto da nekome učinim bol i da nekoga da li je to razlog zato što sam kroz život bio od oca zostavljan na način da sam bio tučen, da sam bio mučen, da sam doživljavao takvu torturu, pa sam se ja tako ponašao po drugim, ne znam. Ali u svakom slučaju nastojao sam pokoravati druge i svi oni koji su razmišljali drugačije od mene, smatrao sam neprijateljima. I šta se sad dogodilo? Dogodilo se da sam ja zbilja tonuo tako duboko da sam u zatvoru skoro sukob, bivši se s jednim zatvornikom, skoro sam ga ubio. Napao sam ga i za to sam isto služen, dobio sam 2 godine zatvorsku kaznu za pokušaj ubojstva, ali želim vam reći da sam tonuo u sve veći mrak. I tada stjecajem Božjeg čuda, zbilja se dogodilo čudo. O ovome sam vam morao pričati samo kako bi imali sliku koliko sam bio ogorčen, koliko sam bio zločest čovjek i naprosto za mene nije bilo nikakvog izlaza i ni smisla u životu, samo sam živio, velim, za osvetu i... Evo, odlično, tu ćemo sada napraviti jednu kratku glazbenu stanku, pa se onda vraćamo u drugi dio naše emisije Didaskalije, gdje ćemo čuti kada dolazi do tog prelaska i početka puta prema svjetlu. Poštovani slušatelji, nakon kratke stanke ponovno se čujemo. Hvaljen Isus i Marija. Valovi smrti okružiše me, prestraviše bujice
pogubne. Užad podzemlja sputiše me, smrtonosne zamke padoše na me. Ljubim te ja, ti spase moj. Bože moj, moja hridino, kojoj se utječem, štite za zlah Jahvu Gospoda svog i Bogu svome zavapih ja i svoga hrama začumi zol do ušiju mu doprije vapaj moj. Ti spase moj, Bože moj, moja hridino, kojoj se utječem, štite moj. Ti spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, štite moj. Posti spase moj, Bože moj, moja pećino, kojoj se utječem, šti. Hvala Isus i Marija, poštovani slušatelji. Vi slušate emisiju Didaskalije. Današnja tema je S križem do pobjede. Gost je Slavko Vukašinec, zaposlenik humanitarne udruge 5+, koja pomaže beskućnicima, a mi slušamo njegovo svjedočanstvo, koje je naravno prikladno za ovo vrijeme korizme, odnosno vrijeme velikog tjedna. Emisiju uređuje i vodi Andrej Paulus, a mi nastavljamo, dragi Slavko, s pitanjem kada dolazi do te promjene iz tame u svjetlo. Gdje je bio taj događaj, taj jedan čin kad si ti spoznao ovako više ne ide, moram krenuti drugim putem? Kao što sam u prvom dijelu nagovijestio, nakon tog mog tamnog puta i ja sam 15 godina proveo po izolacijama, po osamljenjima i na sve načine su me djelatnici kaznionice pokušali pokoriti, što su oni bili ovo grublji, što su oni više me kažnjavali, ja sam bio još gori. Moj put naprosto je bio put tame i ja sam sve više tonuo. I sad jednom prilikom dobim pismo od jedne gospođe iz hagioterapije koje se zove Pavica Jurić, čitajući o
o meni u mom slučaju u novinama izrazila želju da me posjeti. I naprosto dobim pismo i to pismo sam onako čitao sa znatiželjom i postavim si pitanje, pa ko ta žena, šta ona u životu zapravo, niti me pozna, šta, koji su njezini interesi. Naprosto smatrao sam da čovjek radi nešto iz nekog razloga. Ali eto, prihvatio sam tu njezinu posjetu više iz znatiželje. Prilikom prve posjete, kad je posjeta odobrena, ja je onako kako sam bio još uvijek kako sam bio onako ogorčen na sve i bio buntovnik. U međuvremenu vidim dolazi jedna žena, onako nasmiješena, ozarena lica, radosna, naprosto zrači. I dođe do mene i kaže mi: Slavko, ja sam Pavica, da li te slobno zagrlim? Iako su je djelatnici kaznionice kazali da nema nikakvog kontakta, da se ne rukuje sa mnom, da se ne grli sa mnom, jer da kao da sam ja problematičan zatvornik i da postoji zbog njezine sigurnosti, da se ne bi šta dogodilo. Ona naprosto oglušila se o sve te navode i zagrlila me. Nakon tog zagrljaja dogodilo se zbilja neko čudo. Osjetio sam tu neku toplinu po cijelom tijelu. Da bi vam to dočarao, moram vam reći da u mom životnom odrastanju je svega bilo samo ne to roditeljske ljubavi, jer ja nisam osjetio. Dakle, sve što mi se događalo u životu, to je sve bilo bol i patnja, a ono dobroga, to je bilo duboko zakopano u mom srcu. I naprosto, ta žena, nakon takvog života, prvi put zapravo preko te žene sam osjetio dodir dobrote. I taj dodir dobrote, tu ljubav koja mi je nekako prenesena preko te žene, eto, to me u trenutku, samo se dogodilo se neko čudo i ja sam se počeo mijenjati. Dakle, u razgovoru sa tom ženom, prilikom posjete, osjetio sam tu njezinu ljubav, osjetio sam tu njezinu dobrotu, osjetio sam kako me natapa ljubav, ta njezina energija koja prilazi na mene. Naprosto ja sam u trenutku postao drugi čovjek, to je zbilja čudo. I ta žena me posjećivala iz mjesec u mjesec. Nakon toga, pošto sam bio 15 godina u izolaciji, pošto sam vodio život koji je bio pogrešan, ja zapravo s nikim nisam bio u kontaktu. Ja sam 15 godina bio odvojen od vanjskog svijeta. Jedno što sam imao sam sestru, a i s njom sam se posvadio jer sam ja tome doprinio da mi ne dolazi više u posjetu. Dakle, 15 godina sam bio maksimalno sam, živio u tom ogorčenju. I nakon te posjeti te žene sve se promijenilo. Ona je pričala u udruzi hagioterapije, pričala je o meni, pričala je o našim susretima i putem nje sam naprosto sam počeo upoznavati druge ljude koji su toplog srca, koji su me napajali ljubavlju putem pisama, putem posjeta. Čak me jedna žena koja je čula za mene posjetila iz Dubrovnika. Tako da ja ovo pričam samo zato što me Bog u zadnji čas primio za ruku i u moj život poslao ljude za koje ja govorim da su kanal Božje milosti, preko kojih on djelovao na moj život. Dakle, u trenutku sam se počeo mijenjati i nakon posjete sam došao sam, vratio sam se u svoju čelju. Nakon toga sam se vratio u TV salu gdje su bili par drugi zatvornici i oni su vidjeli da se samo nešto događa. Veli mi jedan zatvornik, veli: Slavko, pa šta se dogodilo? Ja pitam: zašto? Pa veli, pa ti se sa posjeti vratio kao drugi čovjek. Nekako zračiš, nekako osjeti se ta neka vedrina u tvojim očima. Ovo. Pričao sam im o toj posjeti, pričao sam i o ljubavi te osobe koja me prva posjetila i naprosto želim reći da ovdje slušateljima da ljubav liječi i najbolnije rane i boli. Nakon te posjete, iz posjeti u posjetu me učila kako praštati, kako biti ponizan. Pričala mi je o ljubavi, pričala mi je o Kristu, pričala mi je o toj Božoj ljubavi koja nas je dovela na svijet sa nekom svrhom. Pričala mi je o smislu života.
nakon toga ja nijedan put nisam izrazio želju da činim bilo kome neku nepravdu, bilo kako kome zla. Ja sam se nakon toga počeo zgražati da neko pati zbog mog postupka. Prestao sam čitati knjige koje sam prije čitao, knjige o kriminalu, knjige o nasilju. Dakle, počeo sam čitati knjige koje govore o Kristu, koje govore o ljubavi, koje govore o milosrđu iz dana u dana sam sve više rastao. Dakle, ono sjeme koje je ta gospođa zasadila u moje srce, ja sam tako marljivo lijepo zalijevao, ono je raslo sve više i naprosto ja sam postao čovjek da se ponosim sam sobom. Kada je to bilo, odnosno koliko dugo si ti još bio u pritvoru, kaznionici, nakon tog susreta s njom? Nakon tog susreta ja sam bio u kaznionici još. Taj susret se dogodio 29.5.2010. godine. Dakle, ja sam bio u kaznionici još nakon tog susreta skoro 10 godina. Ja nakon tog susreta nisam imao više ni jedan prijestup, nisam imao ni jedan raport. Ja sam, djelatnici kaznionice, svi su se čudili da se zbilja dogodilo čudo, da nisu mogli vjerovati. Nakon toga susreta ja sam tražio, počeo sam ići u crkvu. Imao sam čest razgovore sa svećenikom, tražio sam ispovijed i tu me svećenik pripremao za temeljitu ispovijed za koju sam se ja pripremao. Nakon te temeljite ispovijedi, prilikom ispovijedi, emocije nisam mogao zaustaviti. Naprosto sa sebe sam skinuo onaj teži teret kojeg sam nosio na svojim leđima i nakon te ispovijedi sam postao, izašao sam slobodan, jer naprosto ja sam posle toga u kaznionici proveo skoro 10 godina, ali vjerujte nekako nisam osjećao tu teškoću koja nosi u toj populaciji, u toj sredini. Nekako sam se sa svime time nosio nekako sa smiješkom, jer smatrao sam da sad više nisam sam. Nakon te posjete, počeli su mi dolaziti ljudi iz raznih krajeva Hrvatske, kako bi me upoznali, kako bi mi dali podršku, kako bi me osnažili, kako bi mi darovalo sve ono najljepše što nosi u svom srcu. Mnogi su mi pisali pisma sa puno ljubavi, sa puno dobrota, sa puno vjere i naprosto su me napajali iz dana u dan, kako putem pisma, kako putem posjeti ljubavlju. I upravo ta ljubav i ti ljudi koji je Krist poslao u moj život, promijenilo je moj način života, spoznao sam smisao života i taj smisao živim sad svim srcem. Nakon tog susreta, vi sad rekli ste još 10 godina je ostalo prije nego što ćete izaći u vanjski svijet. Je li išlo baš sve tako lako i lagodno ili je i tu došlo do određenih križeva i patnji? Da, naravno, ništa nije išlo tako sjajno i bajno, bilo je tu uspona i padova, bilo je kad sam došao u takvu situaciju da sam pao, ali naprosto ti ljudi su me dizali, oni su vjerovali u mene, uporno su mi dolazili u posjetu i to 10 godina svaki mjesec. I često sam se pitao zašto Bože dokle, jer tu sam se suočavao sa raznim životnim situacijama za koje smatram da mi je učinjena nepravda. I onda mi dobijem jedno pismo, napišem gospođi Pavici, napišem pismo protiv uprave kaznionice, jer sam smatrao da dovoljno ne cijene taj moj napredak i da za to nisam nagrađen. Jer sam bio u izolaciji, smatrao sam da me treba maknuti iz izolacije, da mi se treba praviti sa ljudima, da mi se treba omogućiti posao i sve ono što kako bi se pripremao za vanjsku slobodu. I tako napišem ja jedno pismo, Pavici onako malo onako više optužujuće, jer sam smatrao da ne vrijednuju dovoljno moj napor, zapravo oni su bili samo oprezni. I nakon tog pisma dobijem od te gospođe pismo na dvije stranice. Jedna rečenica koja u tom pismu je tako zablistala u mom srcu, u mojim očima, da naprosto ja sam svima pričao o toj rečenici,
ona me je tako dotakla da više se nikad nisam požalio na bilo kakvu teškoću. A ta rečenica je glasila: dragi Slavko, pa šta ako malo patimo? Nisu nam ni ruke, ni noge, ni srce probodeno. Šta bi tek on trebao reći? Kad sam tu rečenicu pročitao, kroz cijelo tijelo mi su prošli neki trnci. O toj rečenici bi se mogla napisati jedna knjiga i ne bi bilo dovoljno. I onda sam tek kroz tu riječ koja je nadahnuta sigurno Duhom Svetim, koja je meni darovana, sam spoznao da sam ja ipak učinio jako loše stvari u životu i kojim pravom se ja imam žaliti. Dok onaj koji nije ništa učinio u životu, koji je za nas griješnike patio, bio razapet, ništa nije bio kriv. On je toliko patio i patio dobrovoljno iz ljubavi kako bi nas otkupio, kako bi nas spasio. I ovo, kad se toga sjetim, sva patnja i sve ono što sam doživljavao u daljnjem periodu u kaznionici, ja sam nekako prolazio kroz smješak. Tako da, to su sve tako čudesne stvari s kojima sam se ja susretao, a ne samo to. Ja od kad sam prihvatio Krista u svoj život, sve se promijenilo. Dakle, sve je krenulo na dobro. Pomirio sam se sa sestrom. Došla mi je sestra u posjetu, to je bilo toliko emocija prilikom našeg susreta. Nakon toga došla mi posjeta bivšu supruga, dovela mi sina, s kojima nisam bio uopće u kontaktu. Prvi put sam nakon 20 godina vidio sina. Nakon toga, ja sam imao jednu bolest od mladosti zbog torture koju sam prolazio. Ja sam bio toliko onako i nervozan i živčen, pa sam grizao nokte. Ja sam grizao nokte zbilja do krvi. I to jako dugo godina. To se dogodilo skroz, mislim, do mog obraćenja. Nakon obraćenja sam prestao, naprosto dogodilo se čudo. Ja više nisam nikad poželio staviti prst u zube da bi grizao i tako dalje. Naprosto nestalo je te loše navike, nestalo je te traume, nestalo je te potrebe za grizanje noktima i tako dalje. A osim toga, kako sam se sve više predavao Kristu, kako me sve on sve više na ta ljubavlju preko dragih ljudi koji su dolazili u posjetu, događali su se čud. Ja sam zbilja, više mi nikad nije palo na pamet. I ovo, da recimo bilo kojem zatvorniku dajem bilo šta na kamatu. Ja sam naprosto, to je bio moj način života prijašnji. Utjeriva dugove. Okrenuo sam sasvim novi list u životu i trudio sam se i da to živim, da to radim, da budem pravedan prema svima. Dakle, počeo sam se osjećati s ljudima, počeo sam sa ljudima kojima je teško, počeo sam nekako ih tješiti, počeo sam nekako ih savjetovati. Dakle, ja sam naprosto postao, ajmo reći, apostol u zatvoru, postao sam drugi čovjek. Evo, poštovani slušatelji, napravit ćemo još jednu kratku pauzu, glazbeni predah, pa se vraćamo natrag u emisiju Didaskalije. Hvaljen Isus i Marija. Marijo, pod srcem nosila si križ spasenja. Marijo, naručju svom privinila si milost praštanja. Putem križa u bolima raspetog sina. Ti, majko, griješ dušu svetom ljubavlju nošena. Marijo, kao ti u predanju svoje ljubavi spoli mi žrtvu ljubavi pod križem raspeti, jer trebam te da spasi me, grehe mi opere, kao ti, Marijo, Jesu.
spasíš. Mario, pod srdcem nosila si kríž spasenia. Mario, na ruči sa privinila si milosť praštania. U boli ma raspetok syna. Ty, majko, griješ dušu svetom ljubavlju naša na. Hvaljen Isus i Marija, poštovani slušatelji, natrag smo u emisiji Didaskalije. Naš današnji gost je Slavko Vukašinec, zaposlenik humanitarne udruge 5+, koja pomaže beskućnicima. Tema emisije S križem do pobjede. Slušamo svjedočanstvo gospodina Vukašineca. I ja sam Andrej Paulus i, dragi Slavko, da vas pitamo kako izgleda vaš život nakon onda izlaska iz kaznionice? Pa ne znam, možda bi bilo prije da se nekako još malo osvrnem na život u kaznionici. Zapravo, taj moj novi život i novi put sa Kristom me nekako vodio u visine. Ja koji sam bio toliko onako ogorčen i zločest prema drugim ljudima i bezosjećajan, trgao sam im Biblije, ja sam na kraju postao ministrant u crkvi. U dogovoru sa svećenikom postao sam ministrant, čitao sam na misnom slavlju, sam čitao prvo čitanje, pa sam čitao drugo čitanje, pa sam čitao salme. Naprosto, stajajući gore kraj svećenika, gdje sam doprineo misnom slavlju, ja sam osjećao takvu neku radost, takvu neko ispunjenje, toplinu, i naprosto nestalo je sve ono, teškoće za mene više nisu postojale. Živio sam taj jedan život sa smislom i u ljubavi. I taj moj put od obrćenja do oltara, naprosto Svima je bilo veliko čudo. Zatvornici su dolazili na misu samo da se sami uvjere, da se vidi šta se događa. Tako da, to mi je jako važno za naglasiti, važno za spomenuti. I ovo. A prilikom mog izlaska iz zatvora, tu Božjoj milosti nema kraja. Dakle, prihvaćen sam u jednu udrugu, Sina Resoc, gdje sam bio voditelj jedne duhovne kuće. Mislim, zapravo, ja bih želio da ona postane duhovna, ona to još nije, ali je na tom putu. Dakle, ta duhovna kuća koja isto prihvaća i pomaže ljude u potrebi, bivšim zatvornicima, ljudima ovisnicima i tako dalje, bivšim ovisnicima, dakle, ljudima kojima pomoć potrebna, ja sam u toj kući bio voditelj te kuće.
i zbilja sam se trudio da tu svoje iskustvo, Božju ljubav, Božji dodir i da nekako prenosim na te ljude. Nakon služenja u toj kući došao je prijedlog za posao u projektu koji vodi Udruga 5+, sa partnerima Dom Nade i Udruga Sena Resoc. I ja sam tu zaposlen i sa tim ljudima koji rade u toj udruzi, to imamo raznih pedagoga, to imamo socijalnih radnika, to imamo stručnih ljudi koji su maksimalno educirani za pomoć ljudima u potrebi. Tu radim isto tako, imamo sa Slavicom koja zajedno sa mnom brine u beskućnicima. Dakle, sa svim tim ljudima sam dio tog projekta gdje sve te ljude natapamo vjerom, dobrotom. Želimo im nekako približiti tu Božju ljubav, da nekako kroz sve teškoće s kojima se suočavaju oni prolaze što bezbolnije. Pričate li vašu životnu pozadinu, vašu životnu priču i štićenicima vaše udruge i kako oni reagiraju na to ako pričate, ako su upoznati s tim dijelom? Pa jesu, ja zapravo to pričam svima iz razloga da ih ohrabrim, da ih osnažim, da nekako vide koliko je Božja ljubav, koliko je Božja milost neizmjerna. Kad čovjek jedan koji je prošao takav jedan put koji sam ja prošao, se može vratiti na put ozdravljenja, na put svjetla, na put istine, na put ljubavi za sve. Svi koji to žele, dakle, isključivo na njima da li to žele. Svi koji to žele mogu ostvariti. To pričam iz razloga jer smatram da kroz tu priču mogu pomoći ljudima u potrebi, da mogu pomoći ljudima koji su izgubili svaku nadu, svaku vjeru u daljnji život, koji su izgubili vjeru u smisao života. Eto, smatram da ta moja priča itekako mnogima pomogla da nekako da ih osnažim da krenu putem svjetla. I putem vjeri i protiv nade. Jeste li možda razmišljali o tome da i vi odete i pomognete nekome koji je baš u kaznionicama? Postoji li takva mogućnost? Pa na tom sam putu. Eto, predsjednik udruge Sena Resoc već uputio niz dopisa u Ministarstvu pravosuđa, jer sada je to sastalo zbog ove situacije sa koronom, ali mene veoma raduje, jer smatram da itekako još mogu puno dati ovom društvu, da sa svojim primjerom mogu dati puno ljudima koji su na putu tame kao što sam bio ja, da sam ja primjer tim svim ljudima, da nekako počnu se preispitati svoj život i da nastoji biti pošteni prema samim sebi i početi razmišljati o životu koji ima smisla. Da, težim za time da idem sa predsjednikom udruge, da idemo po kaznionicama, da držimo tamo susrete, da imamo tamo susrete, da pričam o svom životu, da pričam o svom novom životu, da pričam o ljubavi koja me je vratila na pravi put. I ovo, evo, to je u procesu, pa se nadam da će imat odgovorni za to sluha, jer to je jako važno i to je potrebno za ovo društvo, tako i za ljude koji su s one strane. Gospodine Vukašinac, imate li možda još nešto dodati za kraj što možda nismo napomenuli, što smo preskočili? Pa ja bih samo želio spomenuti svim slušateljima koji ovo slušaju da je Božja ljubav i Božja milost nešto što se ne može riječima opisati. Ja sam osjetio tu ljubav, mogu reći da ta ljubav koju mi prihvatimo i kada je prihvatimo, da ona liječi sve rane. Ja sam toliko bio u životu izranjavan, pun bola i patnje, vjerujte mi, živio sam za tu osvetu, to je svega nestalo. Dakle, ljubav i Božja milost je naprosto to izbrisala općenito iz mog uma, iz mog srca. Ovo. Sasvim sigurno, s obzirom da ja sebe najbolje poznam, sasvim sa velikom sigurnošću moram reći da je Krist u cijelosti promijenio
moje srce. Ja sada uživam pomaga drugima, uživam natapat druge ljude sa vjerom, sa nadom, sa ljubavlju, to me toliko ispunjava. I kad jedna žena koja eto isto tako ima dosta teškoće kao i neki drugi ljudi kojima sam ja sa srcem i sa ljubavlju pomogao, ovo, pita Slavko, zašto to radiš? Jel postoji neki razlog? Ja njoj kažem, godinama sam živio u jednom mraku, 10 godina su ljudi dolazili meni u posjetu, darovali mi sve najljepše što imaju u svom srcu. Su svoju ljubav, ja imam potrebu tu svoju ljubav darovati drugim ljudima. I naprosto, kada ono najljepše što imam u svom srcu darujem drugima i pomognem na svim razinama koliko je to u mojoj mogućnosti, ja se osjećam vrijedno, ja se osjećam korisno, ja se osjećam ispunjeno i to je meni najveća nagrada. Eto, tako da, naprosto to je zbilja tako. Ja živim jedan novi život, život sa Kristom, živim jedan novi život u ljubavi, živim jedan... Evo često ljudi znaju govoriti, no, nekako se suočavaju s raznim životnim teškoćama, pogotovo financijskim teškoćama, pa onda se često znaju osvrtati na ljude koji su bogati, koji voze dobre aute i tako dalje. A ja mogu reći, ja nisam bogat financijski, ali sam bogat u duši, bogat sam u srcu i mogu reći da je to najveće i najvrijednije bogatstvo što čovjek može imati. Evo, uistinu, dragi slušatelji, nadam se da ste uživali u smislu da ste kroz ovu emisiju i kroz svjedočanstvo gospodina Vukašinca spoznali za sebe nešto novo, za svoje srce i da, ako ne danas, možda već sutra, vi budete oni koji će biti, kako je to naš Slavko rekao, koji će biti kanal kroz koji će strujiti ta Božja milost i Božja ljubav. Ja se još jednom zahvaljujem našem gostu, gospodinu Slavku Vukašincu. Ostanite svakako uz program Radio Marije. Na našem rasporedu Didaskalije će ići ponovno 30. dana mjeseca travnja. S vama je bio, odnosno emisiju uredio i vodio Andrej Paulus. Hvaljen Isus i Marija. Moja snaga je tvoja istina. Moja snaga.
ja, vodi me, slijedit ću te ja. Vodi me, slijedit ću te ja.